Završilo 10.461 ročnik, od toga 8.984 muškarca i 1.477 žena. A trenutno se na temeljnoj vojnoj obuci nalazi ukupno 73 ročnika, od toga 54 muškarca i 19 žena. Ročnice i ročnici na dragovoljnom vojnom osposobljavanju, pozivam vas da pristupite davanju svečane prisege. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava i zakona, da ću savjesno i odgovorno izvršavati službene zapovjede, braniti suverenitet i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske, te poštivati i štititi temeljna načela slobode i jednakosti. Ročnice i ročnici, čestitam vam na danoj svečanoj prisezi. Tu će biti potrebe, branit ćemo domovinu. To je to. Još jedno prezime? Justament. Iz? Zaprišić. Hrvatske ročnice i ročnici, drage obitelji i prijatelji, nakon dosta vremena ponovno ovdje među nama, lijepo vas je vidjeti. Epidemija, odnosno pandemija COVID-a je onemogućavala u nekoliko zadnjih navrata da budete zajedno sa svojim bližnjima, kćerima, sinovima. Najviši hrvatski vojni zapovjednici na čelu s načelnikom glavnog stožera, admiralom Robertom Hranjem, već dugo nisu bili ovdje u ovako visokom, kompletnom sastavu i nažalost već dugo, ili možda i nikad, kad sam predsjednik Hrvatske, nije bilo ovako malo ročnika. Razlog je razumljiv, ljudski je. Nelagoda, rezerva, strah, rat je. Daleko, opet ne tako daleko od nas, najveći, ako ne najveći, je sigurno najopakiji rat koji se vodi u zadnjih 70 godina. Vaša prisega koju ste upravo dali Hrvatskoj Republici, njezinom Ustavu, njezinom narodu, njezinom redu i poretku, nije samo sklop riječi. To je u nekoliko rečenica u stvari srž svega. Dali ste Hrvatskoj, obrani Hrvatske, domovine, njezinih granica, teritorija, stanovništva, demokratske državne vlasti, od Međimurja do Dubrovnika i Prevlake, od Baranje i Slavonije do Istre, Dalmacije i Like. To je sveti zadatak Hrvatske vojske. Sve drugo je plemeniti i dobrodošao dodatak, savezništva, lojalnosti, pošten odnos prema drugima i očekivanje istog takvog odnosa prema nama. Ali ključno i povrh svega, to je obrana domovine. Vjerujem da će već sljedeći naraštaj ročnica i ročnika ročnicama posebno priznanje, jer to nije uobičajeno, ali ima sve više i više žena i djevojaka među nama i među vama. Očekujem da će za nekoliko mjeseci, kada se ponovno ovdje budemo vidjeli i okupili s jednom novom generacijom, to biti i brojnije. Na tome treba raditi, to se ne može dogoditi samo od sebe. I zato vam na neki način, u stvari ne na neki način, zato vam bez na neki način čestitam, jer ste ovu odluku donijeli u kompliciranim okolnostima. Mnogi su se pokolebali i zbog toga ih naravno ne osuđujem, jer nisam ja ročnik, vi ste ročnice i ročnice. Vjerujem da će stvari biti drukčije za pola godine,
da će svijet biti mirniji, da će manje ljudi poginuti nego što je možda do sada poginulo i da će ljudi prestati ginuti. I da će svijet opet biti normalnije mjesto kakav je bio zadnjih 30 godina. Ali to ostaje da se nadamo, na to nemamo puno utjecaja. Ono na što imamo utjecaj i za što nemamo odgovornost izgubiti utjecaj je sigurnost naše zemlje, naših građana, njezinih granica i to je vaš zadatak. Netko će reći sveti zadatak, ja kažem vaša zadaća na koju ste danas posegnuli. Na tome vam čestitam od srca i domovini vjerni. Živjeli. Gospodine predsjedniče,